U sklopu stručno-obrazovnog programa za poslove specijalista odjela hrane i pića, polaznicima je prezentiran način na koji se dekorira voće i povrće, što je element svakog bife stola. Predavač je predsjednik Hrvatskog kuharskog saveza Marijan Bošnjak, koji nam je kazao kako mu je cilj ostaviti trag na polaznike ovog cjeloživotnog obrazovanja kroz klasično usavršavanje. Ovdje smo došli sa ciljem, znači čista edukacija, stručno usavršavanje svih turističkih djelatnika, znači od kuhara, konobara, svi koji hoće nešto naučiti novo, evo to možemo savladati ovoga s ovim tu. Nakon završetka spomenutog programa sve je na hotelima i restoranima te polaznicima da pretoče naučena znanja i vještine u praksu, jer priprema hrane uglavnom se odvija na klasičan način. Međutim, ono što se treba modernizirati jest dekoracija, odnosno njeno ukrašavanje. Veliki tanjur, slaganje, kalupiranje, to su oni sve mogli naučiti ovdje kroz ovaj program. Fakat i završeno je sad to dekoriranje voća i povrća, ali danas sutra kažem spreman sam svima i pokazati dekoracije od leda i dekoracije od margarina. Bilo bi mi zadovoljno kažem kad bi se vratio za pola godine, godinu dana, da vidim to da je ostalo njima i od nekom, barem od strana ovi koji su ovdje predavali, da se bave s time, što sumnjam da neće biti. U današnje vrijeme, prema Bošnjakovim riječima, ljudi su siti svega i upravo je zato bitna dekoracija koja će vizualno privući potencijalne konzumente.